Svako jutro, čim sunce grane iza obzora, divovske stijene hvataju prve zrake svjetlosti. Ovo je Gordi Kuk, dom moga prijatelja kralja Mufase i divne mu žene kraljice Sarabi. Baš ovoga jutra životinje iz svih krajeva zemlje stigle su do Gordoga Kuka odati počast njihovu novorođenom sinu Simbi. U najvažnijem dijelu slavlja imao sam posebnu dužnost. Razbio sam bundevu, umočio prste u nju i načinio znak na Simbinu čelu. Onda sam podigao budućeg kralja visoko da ga svi vide. Slonovi zatrubiše svojim surlama, majmuni skakaše gore dolje, a zebre udaraše kopitima od sreće. Nedaleko mjesta gdje se odvijala ceremonija, u špilji s druge strane Gordoga Kuka, gunđao je lav raščupane tamne grive. Život nije fer. Dakle, ja nikada neću biti kralj. Bio je to Mufasin brat, Scar, ljubomoran jer će Simba postati sljedeći kralj. Trenutak kasnije, na ulazu u špilju pojavi se Mufasa. Sarabi i ja nismo te vidjeli na Simbinoj promociji. Zazu, Mufasin vjerni savjetnik, također se pojavio. Trebao si biti u prvom redu! Pa i bio sam prvi u redu dok se dlakava lopta nije rodila. Rekavši to, Scar se iskrade iz špilje. Ne prođe puno, a Simba izraste u zdravo i zaigrano mladunče. Jednoga ranog jutra, on i Mufasa popeše se na vrh Gordoga Kuka. Dok su gledali izlazak sunca, Mufasa pokaže snop zraka koje se protezah u zemlju. Gle, Simba, dokle god svjetlo seže, naše je kraljevstvo. Simba pogleda horizont i primijeti tamno mjesto u daljini. A ono tamno mjesto? To je izvan naših granica. Tamo ne smiješ ići, Simba. A ja sam mislio da kralj može sve što hoće. Biti kralj je mnogo više nego da sve bude samo po tvom. Sve što vidiš oko sebe, međusobno je povezano. Kao kralj moraš to razumjeti i poštovati sva živa bića, od malenog mravca do hitre antilope. Svi smo mi povezani u velikom krugu života. Kasnije, dok se Simba spuštao puteljkom, naleti na Scara. Hej, striče Scar, znate što? Ja ću biti kralj. Otac mi je pokazao cijelo kraljestvo, a njime ću ja vladati. Scar podmuklo pogleda mladunče. Nije ti pokazao što je iza sjeverne granice? O ne, rekao je da tamo ne smijem. Imao je apsolutno pravo. Puno je preopasno, samo najhrabriji idu tamo. Obećaj mi da nikad nećeš ići na to grozno mjesto. Kad se Simba vratio kući, nađe prijateljicu Nalu i njezinu mamu Serafinu u posjetu Sarabi. Doći, pa sam čuo za kupa mjesto. Majke dopuste mladunčadi da idu, ali samo ako Zazu pođe s njima. Simba i Nala se utrkivahu duž Gorde zemlje kako bi pobjegli od svoga čuvara. Izmicali su mu kroz krda životinja dok mu konačno ne pobjegoše. Čim su se oslobodili Zazua, Simba se baci na Nalu, a ona ga prebaci na leđa. Kotrljali su se niz brijeg dok ne završiše u mračnome klancu punom slonovih lubanja i kostiju. Joj! Simba se osvrne i reče: To je to! Uspjeli smo! Lavići se nisu ne okrenuli, a Zazu ih je već pronašao. O ne! Predaleko smo izvan granica i upravo sad svi smo u vrlo velikoj frci! Odjednom tri hijene ispužu iz očnih duplji slonove lubanje. Simba, Zazu i Nala uplašeno odskoče. Bijaše to Banzai, njegova družica Shenzi i Ed koji se uvijek smije. Banzai će podrugljivo. Tri slasna uljeza!
Zazu pokuša odvesti mladunčad na sigurno, ali Banzai ga zgrabi za vrat i baci na to. Hijene okruže svoju lovinu, lakomo se oblizujući. Čemu žurba? Mi bi rado da ostanete na večeri. Dok se hijene prepirahu, tko će koga pojesti, Simba, Nala i Zazu se tiho i šuljaše. Ali hijene brzo uoče njihov bijeg, krenu u potjeru, a Simba i Nala potrčašće koliko ih noge nose. Pokušali su se sakriti iza velikih slonovih kosti. Baš kad je izgledalo da za mladunčad nema spasa, pojavi se Mufasa i hijene poletješe od udarca njegove snažne šape. Ako se još jednom približite mom sinu... Hijene odgmižu dalje, a Mufasa ukori Simbu. Namjerno me nisi poslušao. Jako si me razočarao. Mufasa pošalje Nalu iz Anzua kući da popriča nasamo sa svojim sinom. Simba pokunjeno gledaše oca. Samo sam htio biti hrabar kao ti. Biti hrabar ne znači tražiti nevolju. Tata? Kompići smo, ne? I uvijek ćemo biti skupa, zar ne? Mufasa pogleda prema zvijezdama. Simba, da ti kažem nešto što mi je moj otac rekao. Vidiš ove zvijezde? Veliki kraljevi prošlosti promatraju nas tih zvijezda. I kad god budeš usamljen, znaj da će ti kraljevi uvijek biti uz tebe da te vode. A s njima i ja. U međuvremenu još je netko posjetio hijene. Ljutiti Skar pojavi se u njihovu brlogu. Praktički sam vam servirao te klince na tanjuru i niste ih čak ni pipnuli. Skar upozori hijene da trebaju biti jake. Banzai se nasmije. Da, budi jak. Bićemo jaki. A zašto? Skar ga ošine opasnim pogledom. Za kraljevu smrt! Idućega dana Skar pozove Simbu da mu se pridruži u klancu. Kad stigoše, Skar se okrene svome nečaku. Sad ostane tu. Tatica ima krasno iznenađenje za tebe. Tek što je otišao, Skar da znak hijenama koje potjeraše krdo gnuova ravno na malog Simbu. Mufasa primjeti oblak prašine u daljini. Skar se brzo stvori uz njega. Stampedo, u kanjonu! Simba je dolje! Bez imalo razmišljanja, Mufasa pohita spasiti sina. Mufasa se sjuri u klanac, jedva se proguravši kroz jureće gnuove. Kad je našao Simbu, zgrabi ga zubima za zatiljak i smjesti na obližni greben. Odjednom Mufasa padne nazad među gnuove. Tata! Očajnički se trudio uspjeti na stijenu na kojoj je stajao Skar i gledao ga. Brate, pomozi mi! Skar dohvati Mufasu i povuče ga dovoljno blizu da mu šapne uho. Da nam živi kraj. Tad Skar pusti Mufasu i on padne u smrt. Simba pogleda sa stijene baš u trenu kad njegov otac iščeznu u bučnome stampedu. Malo kasnije Skar nađe Simbu kako shrvano jeca nad očevim tijelom. Bila je to nesreća, nisam htio da se tako što dogodi. Ali kralj je mrtav. A da nije bilo tebe, još bi bio živ. Što će ti mama reći? Simba zajeca jače. Što da radim? Bježi, Simba. Bježi. Bježi i nikad se ne vraćaj. Simba učini kako mu je rečeno, ne znajući da je stric naložio svojim prijateljima hijenama da ga dokrajče.
Scar se vrati na gordi kuk preuzeti kraljevstvo. U isto vrijeme Simba se vukao kroz savanu bez imalo hrane ili vode. Nedugo zatim se onesvijesti na užarenom tlu. Lešinari su već kružili zrakom kad se srdačna divlja svinja Pumba spotaknu o mladog lava. Pumba se okrene svome prijatelju, brbljavom merkatu Timonu. Tako je sladak i napušten. Da ga zadržimo? Pumba, jesi lud! Lavovi jedu likove poput nas! No Pumba ipak podigne Simbu s tla i odnese ga na sigurno. Kad se Simba probudio, prvo čega se sjetio bila je smrt njegova oca. Timon ga nauči što je Hakuna Matata, da bez odgovornosti nema ni brige. I Simba učini upravo to. Ostao je u džungli s Pumbom i Timonom jako, jako dugo i izrastao u velikoga lava. No s vremenom počne čeznuti za domom. Jedne noći zagleda se u zvijezde, sjetivši se riječi koje mu je otac davno rekao. Veliki kraljevi prošlosti promatraju nas sad iz zvijezda. I kad god budeš usamljen, znaj da će ti kraljevi uvijek biti uz tebe da te vode, a s njima i ja. Sljedećeg dana Pumbu je vrebala i lovila lavica. Simba mu uskoči u pomoć, ali nakon hrvanja s lavicom, koja ga lako prebaci na leđa, shvati da je to njegova stara prijateljica. Nala? Pa otkud ti? Zašto se nisi vratio? Ti si kralj. Ja nisam kralj. Scar je. Simba, on je doveo hijene na vlast. Što? Nema hrane ni vode. Ako nešto brzo ne učiniš, umorit će nas glad. Ne mogu. Naša zadnja nada. Ne mogu nazad. Simba poviće prema nebu. Rekao sam da ćeš uvijek biti sa mnom. Ali nisi. To je zbog mene. Simba nije vjerovao da može zbaciti Skara s prijestolja, pa ostane u džungli s Nalom i novim prijateljima. Ali ja sam znao da je došlo vrijeme da Simba zauzme mjesto u krugu života, pa krenem u džunglu po njega. Kad me Simba vidio, iznenadio se. Tko si ti? To te pitam. Tko si ti? Mislio sam da znam. Sad nisam siguran. Pa ja znam tko si ti. Ti si mu Fasin sin. On je živ. Ja ću ti ga pokazati. Slijedi starog Rafikija. Znam put! Poveo sam Simbu do bazena odraza. Kad je pogledao u vodu, ugledao je odrasla lava. To nije moj otac. Samo moj odraz. Ne. Pogledaj bolje. Vidiš, on živi u tebi. I nekim čudom pojavi se Mufasin duh. Zaviri u sebe, Simba. Vrijediš puno više na što misliš. Zauzmi svoje mjesto u krugu života. Ohrabren očevim riječima, Simba se vrati na gordi kuk. Nala, Pumba i Timon su ga slijedili. Kad je stigao, Simba nađe pustoš i suhu zemlju. Hijene su vladale, a Skar je urlao na Simbinu majku. Sarabi odrešito reče Skaru kako je jedina mogućnost napustiti gordi kuk. Skar ju prekine. Ne idemo nikamo, ja sam kralj! Si samo na pola Mufasa, ti! Ja sam 100 puta veći kralj od Mufase! Jednom jaka munja osvijetli rub gordoga kuka. Tamo stajaše Simba. Skar odskoči. Simba? Malo sam zatečen što te vidim. Živa,
Daj mi jedan dobar razlog da te ne rastrgam. Ali Scar natjera Simbu da pred svim lavovima prizna krivnju za očevu smrt. Scar se naruga. O, Simba, opet si u frci. Samo sad nema tatice da te spasi. Sad još i svi znaju zašto! Simba zakorači prema rubu grebena. Munja ponovo sjevne, paleći suho grvlje gorde zemlje. Simba, svjestan istine, skoči na Skara. Nala i ostale lavice pridruže se bici. Simba kroz dim i vatru uoči Skara u bijegu i potrči za starim lavom. Skar je preklinjao Simbu. O, Simba, kako da ti se odužim? Reci bilo što. Bježi, odlazi Skar i ne vraćaj se više. Skar se okrene da ode, ali onda još jednom saskoči Simbu. Simba se brzo izmakne i baci Skara preko ruba, gdje ga je čekao čopor gladnih hijena. Teško šepajući, Simba se uspne do samoga vrha gordoga kuka. I dok je gledao svoje kraljevstvo, snažno i moćno zariče. Nedugo zatim, gordi kuk ponovo procvjeta. Nala ostane u svoga Simbu i par uskoro dobije vlastito mladunče. U društvu dobrih prijatelja Zazua, Bumbe i Timona započne novo slavlje života. Nakon što sam načinio znak na čelu mladunčeta, podignem ga da ga cijelo kraljevstvo vidi.